Pjeza je bio nešto više nego igrači. On je bio i prijatelj, on je bio posebno nešto nadareno. Jasno, nije samo Čačo volio Krešu. Obožavali su ga mnogi. Na Pašmanu, u Zadru, Zagrebu, Ljubljani, Bolonji, Ateni, Provu i Salt Lake City, Washingtonu. Spojio je svijet. Napustio nas je 1995. A nepunu godinu dana kasnije, košarkašku mu je besmrtnost potvrdila Kuća slavnih, Hall of Fame. On je prvi igrač koji je otišao u Ameriku, on je prvi igrač koji je otišao u Amerikanu, on je prvi igrač koji je igrao u All Starsu. Imao je viziju igre, imao je viziju igrača, imao je viziju buduće košarke. S jedne strane bio je prvi igrač koji je nakon hvatanja odbijenih lopti imao prijenos i realizaciju. Bio je prvi igrač koji je igrao na visokom postu poput playmakera. Ponašao se igrao poput najboljih pasera svih vremena u svjetskoj košarci. Bio je igrač koji je uvijek kažnjavao svaku nepravilno postavljanje obrane. Bio je igrač koji je stvorio ravnotežu između individualne i timske igre. Bio je najbolji timski obrambeni igrač u evropskoj košarci do danas. Nema nam više Dražena. Vijest koja je prostrujila svijetom, sve nas je osupnula, prenarazila, ražalostila. Uzorni kapetan hrvatskog košarkaškog broda, tek što je, kao i uvijek, puna srca, snage, htijenja, doveo izabranike svoje domovina na put Europe, na najbolniji način nas je napustio. Tragična prometna nesreća zbila se u 29. Draženovom proljeću, nakon što nam je podario toliko životne radosti, ushita, divljenja košarkaške ljudske genijalnosti. Našeg ćemo Dražena, košarkaškog Mozarta, pamtiti po fanatičnosti u radu, profesionalnosti, jednostavnosti najvećeg poklesara hrvatskog sporta. U sljedećih ćete minutama doživjeti kontrapunkt životne stvarnosti. Tuga i pijetet za Draženom Petrovićem bit će izmiješani sa toliko radosti i sreće što ih nam je podario tako raskošno i impresivno. Ostaće spomen na Dražena vječno među nama. Draženov život bila je košarka. Vježbajući po 6 sati dnevno, u rodnom je Šibeniku već s 15 godina, potkraj 79. postigao prve košave igrajući za Šibenku. Dvije sezone potom već je i vođa momčadi s 18 zvijezda i najbolji igrač lige. Šibenčani su pod Draženovom palicom dva puta finalisti Kupa Korače. Gorak okus prijevare doživljavaju oduzimanjem naslova prvaka kada su im medalje već bile uručene. U 19. Dražen odlazi u Zagreb, Ciboru, gdje u dvije sezone osvaja 5 od 6 mogućih naslova. U još dvije sljedeće sezone Draženovi Cibosi osvajaju naslove najbolje europske klubske družine u Ateni i Budimpešti. 86. Dražen je najbolji igrač svjetskog prvenstva u Španjolskoj i najbolji igrač starog kontinenta. Rođena je velika zvijezda, rađa se Mozart košarke. U 4 Cibonine sezone Dražen je osvojio 7 naslova igrajući u 12 različitih finala. U zbirci su jedno prvenstvo, 3 kupa, 2 kupa prvaka i kup pobjednika kupova. U sezoni 88-89. Igra u Kraljevskom Realu s kojim osvaja kup pobjednika kupova. Srebrni je u Seulu, zlatni na Zagrebačkoj europskoj smotri, godinu potom i zlatni na zadnjem svjetskom prvenstvu u Argentini. U jesen 89. otisnuo se u uzburkane NBA vode, igrajući sezonu i pol u Portlandu, da bi potom promijenio obalu i postao jednim od najbitnijih igrača New Jersey Netsa. Srebro vrijedno zlata dohvatio je lani poklisar hrvatskog sporta na za nas povijesnim olimpijskim igrama u Barceloni, ogledajući se protiv američkih košarkaških mađioničara. Do prije samo 2 dana, kapetan je vodio reprezentaciju u Vroclavu na putu prema prvenstvu Europe u Njemačkoj. Iz Vroclava se nije vratio.
sam. Na trgu cvijeća ja sam te čekao na kraju priče. Kada si rekla mi nećemo više, odmahnu rukom, ma šta me se tiče, a ne bi ni Bogu priznao tada. Sve je moje u vodu palo, sad mirno kažem, lagati neću, onoga dana i vrijeme je stalo. Kako je dobro vidjeti te opet, staviti ruke. Dragan Petrović iz Zapata, u Antaniju budu da nisam tako. Stvarno sam htio vidjeti te opet. Draže Petrović, na usnu tvoju. Draže Petrović, prekrkaj. Ja sam ima njih piku, ali ovoga puta su ga nadbudili naši igrači. Draže Petrović, što da se bojim, neka sam proklin, ako i danas postoji način da objasnim sebe. Dije diametralno suprotne slike igre Cibone.
medijom klape, skupi se u kali, svi se tebe situ, kakve dani zvali, a dani se vrte, ka baske, ka sriča. Najlepšu si priču do mladosti priča. Život leti, kapetane, mladost viži, a na srcu križi. Dok nas naše kapanela lisa bude, od Boga batude. Svoju si dobrotu ostavija svima, nekoj novoj dici igru spade fina. Svoju si dobrotu ostavija svima, Šibeniku svome, zato stade kina. Na ljubav i mir. Tamo gdje moje misli sada plove, drugi žive moje snove, a u dvorištu mom sada druga djeca igraju. Tamo gdje bijela jedra morem plove, u večeri plave, kad stara zvona zvone, tamo gdje ljudi nedjeljom na misu uvijek odlaze. Tamo se crven, bijeli, plavi vije, tamo se pjesme pjevaju ko prije, a moja braća uvijek iste snove snivaju. Sada me stare pjesme i zvuci mandolina u davne dane vraćaju, a moja pjesnička duša piše dragu pjesmu za moju domovinu, domovinu. Tamo gdje bijela jedra morem plove, u večeri plave, kad stara zvona zvone, tamo gdje ljudi nedjeljom na misu uvijek odlaze. Tamo se crven, bijeli, plavi vije, tamo se pjesme pjevaju ko prije, na djedovini mojoj, gdje moji stari snivaju. A moja pjesnička duša piše dragu pjesmu za moju domovinu, domovinu.
jedra morem plove, u večeri plave, kad stara zvona zvone. Tam ovdje ljudi nedjeljom na misu uvijek odlaze. Tamo se crven, bijeli, plavi vije, tamo se pjesme pjevaju ko prije. A moja dobra majka i moja braća još me čekaju. A moja dobra majka i moja braća još me čekaju. Vrate u jučer, 20 i nešto godina do stare kuće. Traže na TV-u, opet radi nemoguće. A ja ne mislim na glad, niti kako sam obučen. A još sam dječak i željan sam čega. Jedino da mogu biti više poput njega. Riječi neka čudno zvuče, a dužan sam ti ove. Jer zbog tebe sam počeo vjerovat u svoje snove. Sad razmišljam o tome, kako je tvoja lopta spasila ne samo moje, već tisuću života. I zato ti hvala, ja poklanjam ti pjesmu danas. Jer ti si pobjeđivo svijeta, mislio si na nas. Na male ljude što su svaki uspjeh tvoj, spajajući kraj sa krajem doživljavali ko svoj. U plodnosti zloj do svakoga cilja se probiju. Dame i gospodo, Dražen za antologiju. Za antologiju! Control, one, three, get it! Dražen Zatrović uzvraća. 14. put u tri poljena Dražena Petrovića. Draže Petrović, tribun tanka. I tako je. Nova priča, bravo Dražene. But listen, nigga, what's some counterfeit?
If I quit your BMW, I still rock Mercedes, bro. If I quit this season, I still be the greatest, bro. My left quote just went viral. Right stroke, put a baby in a spiral. Soprano C, we like the cupid on the high note. It's levels to it, you and I know. Bitch, be humble. Sit down. Be humble. Sit down. Be humble. Bitch, sit down. Be humble. Sit down. Bitch, sit down. Be humble. Sit down. Who that nigga thinking that he's running on money? Get the fuck off my stage. I'm the semen. Get the fuck off my dick. That ain't right. I make a play fucking up your whole life. I'm so fucking sick and tired of the Photoshop. Show me something natural like Emperor on Richard Cross. Show me something natural like ass with some stretch marks. Still a take you down right on your mama couch and polo socks. Hey, this shit way too crazy. Hey, you do not amaze me. Hey, I blew two from AC. Hey, over much as crazy. Hey, I don't fabric. You know, everybody's been telling me what they think about me for the last few months. Maybe it's time I tell them what I think about them. Maybe I just don't know when to turn around and walk away. But all the hate, I call it walk on Watergate. I've had as much as I can tolerate. I'm sick and tired of waiting. I done lost my patience. I can take all of you motherfuckers on it. Once you want it shady, you got it. Give a fuck, yeah. Throwing money. I don't really give a damn about what they call me out. I ain't doing it. Money gonna be my low. Winning, we just kept it low. Svega kad u duši mira nema. Spustio grane, ljudi se kunu, da su psi plakali. Mani je sretan, ko puno ima.
sretan je onaj ko malo treba, ne da se sreća zlatom gubiti. Puno ima, sretan je onaj ko malo treba, ne da se sreća zlatom gubiti. Sva blaga svijeta ništa ne vrijede, jadan je onaj ko vrat zavede, a cijeli život samo duga te na hrpu sprema. Džaba mu svega kad u duši mira nema. Sanjivom plavom seoskom zorom svirala frula širokim šorom, njegova pjesma je sokak budila. I sve su gazde baš njega htjele, kod njeg su svinje bolje jele, ko zna zašto, možda i njima dobro te fali. Kad bi ga pitali što živi tako, zašto ne stekne imanja, a on bi rekao, pa nek se bogati o tom sanja. Jer nije sretan ko puno i... Nije se raspala. Jedna od vijesti koja ovih dana drma hrvatsku javnost. Grupa Kolonija više ne postoji. Nakon raspada, neizvjesno je hoće li Grupa Kolonija nastaviti s radom ili odlazi u prošlost. Kriza je bio nešto više nego igrač. On je bio i prijatelj, on je bio stvarni, on je bio posebno nešto nadareno.
jasno. Nije samo Čačo volio Krešu. Obožavali su ga mnogi. Na Pašmanu, Zadru, Zagrebu, Ljubljani, Bolonji, Ateni, Provu i Salt Lake City, Washington. Spojio je svi. Keša bio nešto više nego igrač. On je bio i prijatelj, on je bio stvarni, on je bio posebno nešto anadareno. Jasno. Nije samo Čačo volio Krešu. Obožavali su ga mnogi. Na Pašmanu, Zadru, Zagrebu, Ljubljani, Bolonji, Ateni, Provu i Salt Lake City, Washington. Spojio je svijet.